Dobro vam večer. Vrijeme je za dnevnik. Ovo su neke od večerašnjih tema. Poboljšavanje volonterskih usluga i bolja koordinacija udruga preduvjeti za kvalitetno upravljanje velikim migracijama. Autorima 13 najboljih poduzetničkih ideja župan uručio nagrade vrijedne od 2 do čak 10.000 kuna. Iako su vrlo zadovoljni realizacijom zacrtanog za 2016. u ovu godinu u općini Draž kreću oprezno. Poboljšavanje volonterskih usluga i bolja koordinacija udruga preduvjet je za kvalitetno upravljanje velikim migracijama, a u pojedinim slučajevima nužni su i pritisci na zakonodavca u svrhu bolje zakonske prilagodbe aktualnim uvjetima. Upravo je jačanje uloge volontera u kriznim razdobljima moderne Europe jedan od glavnih ciljeva predstavljenih na međunarodnoj konferenciji u sklopu projekta Optimiziranje volonterskih usluga u vremenima izbjegličke krize. Rad s izbjeglicama, ljudima koji su proživjeli teške traume izazvane ratom i zlostavljanjem, nije lak posao. Tijekom dugog putovanja osobe koje provode najviše vremena uz izbjeglice su volonteri koji su na današnjoj međunarodnoj konferenciji razmijenili iskustva i zaključke o tome kako optimizirati i poboljšati proces pružanja pomoći ljudima u nevolji. Ono zapravo što je nama sada cilj na ovoj prvoj današnjoj internacionalnoj konferenciji jest u ova dva dana iznijeti sva iskustva volontera i izbjeglica koje su prikupljene u svim zemljama partnerima, staviti ih na stol i zapravo napraviti bazu za onu idući naš korak koji nas čeka u ožujku ove godine u Novom Sadu na idućoj konferenciji, jest izraditi preporuke za poboljšanje volonterskih usluga u ovom kriznom volontiranju koje bi zapravo trebale biti univerzalne za cijelu ovu rutu kojom izbjeglice prolaze. Tretman izbjeglica različit je u različitim državama. U Makedoniji je primjerice do donošenja novog zakona u lipnju prošle godine veliki problem bio pritisak organiziranog kriminala na ljude u migraciji. Najveći problem je bio kada su izbjeglice hodile pješice Makedonijom i onda su bili napadani od strane lokalnih kriminalaca, nisu imali nikakvu zaštitu i na tom putu smo radili jedino mi sami sa njima. Bilo je vrlo teško zaštititi te ljude i obezbediti im svu pomoć koja što je potrebna njima. U Hrvatskoj nisu zabilježene situacije tog tipa s obzirom da se središnja vlast kroz institucije uključila u tranzit i brigu o izbjeglicama. Volonterska mreža sa svoje strane pružila maksimum, a veliki doprinos dalo je i 200 osječkih volontera. Volonteri iz Osijeka su pokazali da doista imaju osjećaj za građanski aktivizam i solidarnost, što je najvažnije. Veliki broj volontera se uključio u izbjegličke centre u Opatovcu i Slavonskom Brodu. Mi još uvijek idemo u Kutinu, u azilantski centar i tamo radimo, također vodimo volontere i uključeni smo u socijalnu podršku izbjeglicama i migrantima. Pozitivna i negativna iskustva volontera i migranata razmijenjena na ovoj konferenciji pomoći će u budućim aktivnostima koje će prema svemu sudeći i u buduće, nažalost, biti potrebne. Ono zapravo što smo mi napravili kroz projekt jesmo paralelno u svim zemljama partnerima kroz upitnik volonteka prikupljali iskustva samih volontera i izbjeglica. Pitali smo ih, izbjeglice smo pitali i migrante, jeste li zadovoljni sa volonterskim uslugama koje ste dobili, jeste li mogli jasno razgraničiti tko je volonter, tko je zaposlenik, imate li kakve preporuke za poboljšanje tih volonterskih usluga. Dok smo volontere, na primjer, pitali jeste li imali kakvu podršku tijekom svoga volontiranja, edukaciju prije nego što ste krenuli volontirati, kakve su to situacije stresne u kojima ste se nalazili, na koji način ste ih prevazišli, te jeste li imali kakve preporuke za poboljšanje tih istih volonterskih usluga. Iako Osijek nije bio izravno pogođen migrantskom krizom, nakon početka organiziranog transporta izbjeglica kroz Hrvatsku, čelni ljudi grada ponosni su na aktivni angažman svojih sugrađana. Ipak, zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham kritizirao je najnoviji prijedlog zakona koji se tiče kažnjavanja onih koji pomažu migrantima. Takav rad se ne treba onemogućavati, nego i dalje poticati. I zakonska rješenja koja su sada u nekakvim saborskim procedurama definitivno ne doprinose tome, jer ljude treba motivirati da drugima pomažu, treba solidarnost demonstrirati na svakom mogućem mjestu, a kada se pomaganje ilegalnim imigrantima kriminalizira, onda to definitivno nije dobra poruka ljudima. Konferencija pod nazivom Optimiziranje volonterskih usluga u vremenima izbjegličke krize dio je projekta koji se financira iz EU fondova kroz program Europa za građane, a njegova vrijednost iznosi oko 150.000 eura. Nositelj projekta je udruga Mi iz Splita u suradnji s još 5 udruga iz Hrvatske, Makedonije, Mađarske, Velike Britanije i Belgije.
Osječko-baranjski župan Vladimir Šišagić dodijelio je diplome najuspješnijim sudionicima natječaja Najbolja poduzetnička ideja na području Osječko-baranjske županije za 2016. Na natječaj je prijavljena 31 ideja, a odabrano je 13 najboljih, te su njihovi autori nagrađeni s ukupno 36.500 kuna. Slavni Sulejmanov most sada se spominje samo u legendama, a pretpostavlja se kako je upravo ovo bio dio njegove rute. Brojni su planovi kako prikazati nekadašnje osmo svjetsko čudo, a Elena ga vidi na potpuno novi način. Htjeli bismo taj hologramski laserski prikaz staviti na mjesto gdje je taj most stajao prije 600 godina. Bio je dugačak 7 km, širok 6 metara, sa drvenim ogradama, stražarnicama i odmaralištima za putnike, te bi uz prikaz gradnje bilo objašnjenje kako je prije u prošlosti, znači bio izgrađen u 2 tjedna. Elena je jedna od pobjednica natječaja Najbolja poduzetnička ideja na području Osječko-baranjske županije za 2016. Najbolja poduzetnička ideja provodi se već 10 godina i zapravo je u funkciji motivacije posebno mladih da se jave na ovaj javni poziv, da prezentiraju svoju ideju i naravno da ta ideja saživi i u poslovnom svijetu. Mi smo imali takvih primjera, dobrih primjera. U svakom slučaju, evo ovih 10 godina uloženo je gotovo 1.150.000 kuna. Sve pobjednike natječaja Najbolja poduzetnička ideja danas je primio Osječko-baranjski župan Vladimir Šišljagić, te im svima uručio i posebne diplome i novčane nagrade. Ukupan fond ove godine je 36.500 kuna, dakle pojedinačne nagrade su 10, 5, 3,5 i po 2.000 kuna u ovih 13 najboljih poduzetničkih ideja koje imamo ove godine. Osječko-baranjski poduzetnici ove godine pokazali su se iznimno inovativnima, a nagrađeni su za niz ideja za proizvode vezane uz hranu, piće te turističke usluge. Prva nagrađena ideja je ideja podnositelja gospodina Damira Šlajsa iz Đakova, a radi se o ideji medonijera. Gospodin Šlajs se već 7 godina bavi proizvodnjom meda i došao je na ideju da med kristalizira i da od kristaliziranog meda pravi praline i da te praline pakuje u prigodna pakiranja i da ih ponudi na tržištu nešto poput klasičnih bombonjera. Zaživjeli poduzetnička ideja od Ines Hocenski, Osijek bi uskoro mogao dobiti jedinstvene 3D suvenire s motivima najpoznatijih vizura grada Osijeka. Cilj je bio da se pojedinim institucijama i neprofitnim ustanovama ponude mogućnosti uz kupovinu 3D printera, izrada razno raznih znamenitosti poput recimo tvrđave u Bastionu, naše konkatedrale, pješačkog, dakle visećeg mosta, bicikla i slično, na način da dakle svim sponzorima, gostima i u drugim razno raznim prilikama svaka od institucija ponudi logotip u nekakvim manjim ili većim, dakle, izdanjima. Smatramo to nešto što je malo ipak modernije i naprednije u odnosu na stvari koje do sada, dakle, prilikom nekakvih susreta dajemo potencijalnim gostima i posjetiteljima Osijeka. Upravo natječaj Najbolja poduzetnička ideja na području Osječko-baranjske županije za 2016. Ines je vidjela kao korak naprijed u ostvarenju svoje vizije. Trenutno sam zaposlena kao asistent na Filozofskom fakultetu, radim na odsjeku za informacijske znanosti, pa s obzirom da mi inače pratimo ovakve trendove i inovativne stvari, onda ovako kroz ovaj natječaj koji sam vidjela jednostavno došla je ideja i eto prijava i na kraju je super ispalo. Inače, ovo je tek jedan od 40 projekata koje Osječko-baranjska županija provodi u funkciji razvoja malog i srednjeg poduzetništva. Zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije još jednom je dokazala značaj svoga rada. Od 14 državnih godišnjih nagrada Faust Vrančić za tehničku kulturu, čak 3 su završila u njihovim rukama, a nagrađeni su Marko Pinjuh, Tibor Boni i modelarska sekcija Aerokluba Osijek. Povodom njihovog velikog uspjeha primio ih je Osječko-baranjski župan Vladimir Šišljagić. Zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije još jednom je potvrdila kvalitetu svoga rada. Većina odličja državne nagrade tehničke kulture Faust Vrančić za 2015. završila je u njihovim rukama. Ove godine od 14 dobitnika državne nagrade za tehničku kulturu u našu županiju su došle 3 nagrade. Dva pojedinca, gospodin Marko Pinjuh i gospodin Tibor Boni i modelarska sekcija Aerokluba Osijek. Sve su ovo jedni rezultati rada i snažne potpore Osječko-baranjske županije radu zajednice tehničke kulture. Zajednica tehničke kulture okuplja preko 60 udruga i 5 centara pri gradskim središtima Osječko-baranjske županije i već niz godina od 1994. na ovamo postiže iznimne rezultate.
kako pojedinci, tako i klubovi, odnosno udruge. Evo, imali smo danas i prigodu i zadovoljstvo čestitati dobitnicima najviši državni priznanja u tehničkoj kulturi Faust Vrančić. Dobitnike nagrade Faust Vrančić povodom njihovog velikog uspjeha primio osječko-baranjski župan Vladimir Šišljagić, a županija inače daje veliku potporu djelovanju županijske zajednice tehničke kulture. Ukupno svih ovih godina od 94. do evo danas 28. Dakle, model rada zajednice tehničke kulture Osječko-baranjske županije, gdje županija sama financira zajednicu tehničke kulture, je jedinstven u Republici Hrvatskoj, okuplja brojne članove, ali kao što vidite, iznimnim i zalaganjem i motivacijom, radom, znanjem, iskustvom postižu se najviša državna priznanja. Da od 14 državnih godišnjih nagrada čak 3 završe na području Osječko-baranjske županije, zaslužni su Marko Pinjuh, Tibor Boni i modelarska sekcija Aerokluba Osijek. U zajednici tehničke kulture grada Belog Manastira se bavim, dakle, organiziranjem raznih radionica. Osnovao sam udrugu inovatora Baranje, preko kojih imamo određene aktivnosti sa izvannastavnim aktivnostima sa djecom, srednjoškolcima, osnovnoškolcima. Dakle, već više 20 godina, to je ovako jedan tihi rad, to mi čini jako veliko zadovoljstvo i sad je to, čini mi se, prepoznato od strane i zajednice tehničke kulture grada Belog Manastira i zajednice, županijske zajednice tehničke kulture, kojima se ovom prilikom i zahvaljujem, i to je poticaj za moj daljnji rad. Izuzetna mi je čast da su me prepoznali, znači da doista radim unazad kako sam počeo od osnovne škole pa sve do dana danas, a i dalje ja se nadam da ću i nastaviti, jer ne vidim za sad nikakve prepreke, osim što jedino malo popratno treba financija, ali uvijek nešto nađemo, uvijek nešto uspijemo, znači i zamoliti i uvijek nam izađu u susret, nije nikad do sad evo bilo nikakvih problema. Odlični uspjesi i rezultat su i dobre organizacije na području županije. Zajednica tehničke kulture trenutno okuplja 68 udruga i 5 gradskih zajednica tehničke kulture, a već niz godina iznimno dobro surađuje sa osnovnim i srednjim školama, a sada se intenzivira i suradnja s fakultetima. Naravno da je tu itekako važan rad pojedinaca koji nekakvim tihim radom, zatajnim radom rade stvarajući nove izume, nove načine pristupa, svladavajući nove tehnike. Mi radimo dosta sa djecom, znači godišnje kroz naše radionice prođe 200-tinjak školske djece koja se onda filtriraju i ostaju u aeroklubu i nastave sa natjecanjima. I znači, ja bih ovim putem zahvalio mojim dečkima, jer to je njihova nagrada, oni su postigli izuzetne rezultate. Imamo i reprezentativaca i, znači, u tim svim kategorijama, znači, radimo kontinuirano. Dobri uspjesi zajednice tehničke kulture mogli bi imati iznimno pozitivan učinak na razvoju u Osječko-baranjskoj županiji. Tehnika i tehnologija u zadnje vrijeme razvijaju se daleko brže od sveg onoga što je poznato u povijesti. I ako ne budemo pratili tijekove tehnike i razvoj, naravno da će tehnika zavladati s nama. Stoga zajednica tehničke kulture nastoji pratiti nove trendove, nove tehnološka dostignuća, predstavljati ih javnosti i naravno osposobljavati djecu i udruge. Svi su oni marljivo radili i u 2016. pa ne treba sumnjati da će zajednica tehničke kulture Osječko-baranjske županije i ove godine imati uspjeha na državnim natjecanjima. U općini Draž oprezno kreću u 2017. iako su onom prošlom godinom vrlo zadovoljni. Projekt Dunavski pogled i dovršetak vodoopskrbe u svim naseljima općine neki su od kapitalnih projekata realiziranih 2016. usprkos činjenici da je proračun za ovu godinu nešto manji, planova ima dosta. Jer veće investicije planiraju aplicirati na europske fondove. 2016. godina za općinu Draž bila je dobra i u općinskoj upravi zadovoljni su realizacijom proračuna koja se kreće na nekih 95%, odnosno približno 9 milijuna kuna. Odrađeno je nekoliko kapitalnih projekata. Od toga najveći Dunavski pogled, vrijednosti negdje oko 8 milijuna kuna europskih sredstava, i taj projekat je, hvala Bogu, završen, priveden kraju i imali smo čast, čak i predsjednica je bila na samom projektu, na otvaranju i tako. Od ostalih projekata svakako valja istaknuti onaj vezan uz vodoopskrbu koja je uvedena u svim naseljima. Ostalo nam je još u Batini dvije ulice da se završe i u Podolju jedna ulica.
Ne znam, možda je dobro podsjetiti da smo mi donijeli odluku i praktički sve priključke za naše stanovnike u svim selima smo mi plaćali, tako da imamo negdje preko 1000 priključaka trenutno na području općine Draž. Uz to započeti projekt plinifikacije, čija se realizacija nastavlja i ove godine, kada bi trebao biti i dovršen. U Dražu smo realizirali isto jedan lijep velik projekat, izgradnju nogometnog igrališta, odnosno nogometne tribine na igralištu, vrijednosti negdje oko 1.300.000-1.400.000 kuna. Tu je još ostalo nešto malo da se dovrši sada oko ograda i tako kad vrijeme dozvoli. Bude li im ova godina približno takva kakva je bila prošla, bit će zadovoljni, zaključuje Šašlin, a ovu su zakoračili puno opreznije. Za ovu godinu proračun smo usvojili negdje oko 8 milijuna kuna. Išli smo doista tu vrlo oprezno jer ne znamo kako će se proračun puniti s obzirom na ove zakonske izmjene. Međutim, računamo isto tako na sredstva iz EU fondova. Dio projekata već imaju zgotovljen, ostali su u završnoj fazi. Uređenje ulice doktora Franje Tuđmana u Duboševici, ozelenjavanje i hortikulturno uređenje i komunalna infrastruktura, vrijednosti negdje oko 5 milijuna kuna. Isto tako jedan projekat izgradnje nerazvrstanih cesta između Podolja, Duboševice i Gajića, negdje oko 2 milijuna kuna. Dosta sredstava iz proračuna odlazi na socijalni program s obzirom da je situacija i dalje teška. Općina kompletno plaća prehranu u školi jer je bilo nekoliko slučajeva gdje djeca nisu, odnosno roditelji nisu bili to u mogućnosti, tako da smo to preuzeli na sebe. Od đačkih domova, voznih karti, studentskih stipendija, pa sve do skrbi o starijim osobama. Evo, za ovu godinu možemo se pohvaliti, koristim priliku da kažem da smo usvojili u proračunu i donijeli odluku da idemo sa pomoći za novorođenčad sa 7.500 kuna. Sve se to radi kako bi se mlade ljude zadržalo i zaustavilo daljnje iseljavanje. Kod nas je otišlo puno mladih ljudi i od Njemačke do Irske i tako dalje. Neki su se i vratili, međutim manji broj, ali nažalost perspektiva, ako se ništa ne promijeni, nam nije baš sjajna. Nažalost, sve ove mjere neće biti dovoljne, zaključuje Šašlin, ne uključili se i država, i to ne sa subvencijama, već konkretnim olakšicama za investitore koji će otvarati radna mjesta. Iako se u javnosti najčešće daje prostora raspravama oko energetske učinkovitosti u stambenim objektima, nešto zanemarenije područje energetske obnove industrije jedan je od preduvjeta za optimiziranije poslovanje i uštedu energenata. Radionica na spomenutu temu u sklopu Puma programa okupila je velik broj zainteresiranih poduzetnika i predstavnika lokalnih kompanija. Jedna od mjera povećanja konkurentnosti poduzeća leži u boljoj energetskoj učinkovitosti. Uz stopu sufinanciranja koje iznose između 45 i 80% uštede su značajne, a što je još važnije, skraćuje se razdoblje povrata investicije. Ona iskustva koje imamo na drvnoj industriji konkretno možemo reći da su uštede reda veličine 300.000 do 400.000 kuna godišnje uz nekakve investicije 3 do 4 milijuna, znači uz povrat nekakvih desetak godina, a u subvencije fondova koje su bili do sada na jedan način prikazane kako, odnosno iskazane kao što su bile 60% u Republici Hrvatskoj za, ajmo reći, brdsko-planinska područja, 60%, taj povrat se spustio na 4 do 5 godina povrata investicije. Financijska sredstva za sufinanciranje više ne osigurava Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, nego se povlači iz strukturnih fondova Europske unije. Sam proces prijave za energetsku obnovu industrijskog pogona zahtjeva temeljitu analizu i prilagodbu individualnim potrebama svake tvrtke. Radimo energetski pregled tvrtke u kojima zapravo nalazimo potencijale na raznim područjima kroz cijeli pogon. Ono što je bitno, znači, kad te potencijale složimo kroz investiciju i kroz vrijednost uštede koje oni mogu ostvariti, tvrtka donosi odluku u koje zahvate će krenuti. I za te zahvate apliciramo i tražimo odgovarajuće fondove koji će to isfinancirati u nekom dijelu, ili će iz vlastitih sredstava, ili će to isfinancirati preko ESCO partnera ili preko nekakvih određenih fondova. Ova radionica organizirana je u sklopu Puma programa regionalnog ureda HUP-a u Osijeku, a okupila je niz zainteresiranih predstavnika tvrtki s ovog područja. Teme koje biramo su teme koje traže naši članovi. Tako i ova tema energetska učinkovitost za industriju su tražili upravo naši članovi. Stoga smo slijedom sa našom HUP-om koordinacijom za energetsku učinkovitost pri našoj udruzi HUP-a Udruge energetike organizirali današnji seminar i odaziv, kao što ćete vidjeti, je velik. Interes za ovom temu, budući da se dosta govori o energetskoj učinkovitosti, a konkretne stvari kako to napraviti, kako to primijeniti, a u konačnici kako povući ta bespovratna sredstva iz EU fondova, će baš današnji predavač
predavači iz HUP-a koordinacije za energetsku učinkovitost reći našim članovima. Ono što članove HUP-a zainteresirane za ovu temu zanima jest i dostupan iznos predviđen za provođenje ove mjere. Prema najavi natječaja koji bi se trebao otvoriti u trećem kvartalu, iznos je, mislim, negdje oko 180 milijuna kuna subvencija, a to je otprilike 50% koliko oni nude, znači oko 360 milijuna kuna nekakav potencijal je ušteda samo za industriju za tu vrstu. Iako ima još razdijeljeno, jer svaka industrija ima neku svoju specifičnost, pa onda ima kombinirano industrija, pa industrija turizam, industrija proizvođačka djelatnost, to se mora specificirati jer ne pripadaju, nisu svi natječaji univerzalni. Posebni preduvjeti za apliciranje ovu mjeru ne postoje, dakle ona je dostupna svima. Minimalni iznos potpore je 1.500.000, a maksimalni 10 milijuna kuna. Nakon Mikulića, Malenice, Žitnjaka, Baraća, Lukića, Mioća, Grgića i Peroševića, vjernost nogometnom klubu Osijek produžio je i standardni prvotimac, desni bočni Nikola Matas. Kao i Mikulić, Žitnjak te Perošević, Matas je novi ugovor potpisao do ljeta 2018. godine, čime je stručni stožer bijeloplavih spriječio ponavljanje slučaja Arsenić, koji ovoga ljeta prelazi u Poljsku Vislu bez klubske odštete. Podsjetimo, Matas je prošloga tjedna uz suigrače Baraća, Barišića i Peroševića u dresu hrvatske reprezentacije nastupao na Čajno kapu u Naningu. Bijeloplavi prvi dio priprema za nastavak sezone odrađuju u Međugorju, a 28. siječnja putuju u španjolsku Marbelu, gdje ih očekuje 6 jakih provjera. U većini krajeva sutra će prevladavati djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Oblačenje će biti u gorskim područjima, mjestimice sa slabim snijegom. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni i istočni vjetar. Jutarnja temperatura kretat će se od -10 do -5 Celzijevih, a najviša dnevna od -6 do -1 stupnja. Na večer i u noći na petak novo zahladnjenje. Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.